idemo na parkiralište parkirati auto i onda u Wire Square shopping centar. Ili ja na sporter. Nije loše. Što se vožnje tiče, ovdje nije baš tako perfektno kao u nekim zemljama. Dosta ležerno voze, mada to je možda i pozitivno. Kad je na zelenom... Evo tu mi je čovjek bio došao u suprotnom smjeru prema ovamo, prema nama sad. Kad sad dođe... Ja njemu kažem... Wrong way! Follow me! On mi govori... Jer je sve jedno samo da izađem da se maknu odavde. A bio je parkiran evo tu čovjek negdje. Čovjek preko 70 godina, tu je bio sa desne strane parkiran i krenuo prema ovom. I krenuo je o jednom od ove dvije, tri trake u ovom smjeru. Što baš nije bilo uopće pametno. A čovjek je bio pod stresom, pod zanje, on nije mogao. Jednostavno je krenuo naprijed, gotovo se pripašio. Da. I sad idemo prema Air Square-u, taksi ima uvijek prednost, hoćeš nećeš i uvijek mu se žuri jer on radi. Da, poslije ide tamo čekat pola sata. Da, ali... kad ne zna da li može izgubiti kog klijenta dok ga nema tamo. I ovdje se ljudi vrlo, vrlo različito oblače, svako se obuče onako kako mu se sviđa i kako se osjeća udobno više manje, uglavnom kako mu se sviđa, ne prate neku modu, apsolutno. I ovo je Air Square, ko ne zna, sad tu je Air Square Park.